Koliko si puta padao pod križem za mene, koliko si suza prolio samo da bi usrećio sve, sve kaplje znoja tvoje i boli, blagoslov su za mene, o Isuse. Zašto toliko voliš me? Sva lutanja moja i grijesi bičevi su za tebe, što ljubavi nema za druge i sam ne razumije i činim ono što ne želi. Sad konačno kajem se, zato molim te, ostani uz mene. Za sve, za ljubav koju ne razumije, hvala ti Isuse. Sve, za ljubav koju ne razumije, hvala ti Isuse. Znam da uvijek tu si uz mene i svoj blagoslov izlivaš na sve. U ovom svijetu sad proslavi se, ne želim živjet bez tebe. Te sabrao i svojim križem od zla smrti spasio. U tvoje ime sva čudesa činimo i tvoju ljubav cijelom svijetu dijelimo. Na tvome stolu svoju dušu hranimo, jer tvojom djecom ponosno se zovemo. U tvojoj slavi spasenje mi imamo,
nas križem svojim oslobodio. Za slobodu oslobođeni mi smo, Hristova ljubav oslobodila nas sve. Znakom križa i snagom Duha Svetom mi pobjedit ćemo svijet. Za slobodu oslobođeni mi smo, Hristova ljubav oslobodila nas sve. Znakom križa i snagom Duha Svetom mi pobjedit ćemo svijet. Stolu svoju dušu hranimo, jer tvojom djecom ponosno se zovemo. U tvojoj slavi spasenje mi imamo, ti si nas križem svojim oslobodio. Za slobodu oslobođeni mi smo, Hristova ljubav oslobodila nas sve. Znakom križa i snagom Duha Svetog mi pobjedit ćemo svijet. Za slobodu oslobođen. Thank you.
život je težak kad pritisne sve, kad boli su jake, ti si uz mene. Kad srce je suho, ti ga natapaš milošću Božjom i srce mi osvajaš. Majko sveta, za ljubav ti hvala i za svu ljubav što si meni dala. Vodi me, mama, ne mogu bez tebe, bez prisustva tvoga izgubit ću sebe. Majko sveta, za ljubav ti hvala i za svu ljubav što si meni dala. Vodi me, mama, ne mogu bez tebe, bez prisustva tvoga izgubit ću sebe. Kad život je težak, kad pritisne sve, kad boli su jake, ti si uz mene. Kad srce je suho, ti ga... Dragi sine, pratio te zagovor blažene Djevice Marije i neka te čuva na tvom svećeničkom putu i blagoslovio te svemogući Bog, Otac, Sin i Duh Sveti. Amen. Thank you.
svatko ispita sam sebe, prizna svoje krivice pred Bogom i crkvom i oprostimo grijehe jedni drugima. Ispovjedam se. Bogu svemogućemu, mila braćo, da sa riječi vrlo mnogo, mišću riječu dijelom i propustom, moj preveliki grijeh, zato molim blaženu Mariju vlasta djevicu, sve anđele i svete i vas braćo, da se moli jedne po jednom župu,
svega dosta, gospodine. Uzmi dušu moju, jer nisam bolji od otaca svojih. Zatim leže i zaspao ovdje, ali gle, anđeo ga taknu i reče mu, ustani i jedi. On pogleda, kad gle, kraj njegova uzglavlja na kamenu pečen kruh i vrč vode. Jeo je i pio, pa opet legao. Ali se anđeo gospodnji javi drugi put, dotače ga se i reče, ustani i jedi, jer je pred tobom dalek put. Ustao je, jeo i pio. I okrepljen tom hranom, išao 40 dana i 40 noći sve do Božje gore Horeba. Ondje je ušao u neku pećinu i prenoćio u njoj. I gle, eto k njemu riječi Gospodine. Glas mu reče, iziđi i stani u gori pred Gospodinom. Evo, Gospodin upravo prolazi. Pred Gospodinom je bio silan vihor, tako snažan da je drobio brda i lomio hridi. Ali Gospodin nije bio u olujnom vihoru. Poslije olujnog vihora bio je potres, ali Gospodin nije bio u potresu. A poslije potresa bio je ogen, ali Gospodin nije bio u ognju. Poslije ognja šapat laganog i blagog lahkog. Kad je to čuo Ilija, zakri lice plaštem, iziđe i stade na ulaz u pećinu. Tada mu progovori glas i reče, što ćeš ovdje, Ilija? On odgovori, revnovao sam veoma gorljivo za Gospodina nad vojskama, jer su sinovi Izraelovi napustili tvoj savez, srušili tvoje žrtvenike i mače mu ubijali tvoje dolaze. Ostadoh sam, a oni traže da imanje oduzmu život. Gospodin mu reče, idi, vrati se istim putem u Damašansku pustinju. Riječ Gospodina. Oh.
uoči svetkovine duhova. Sedam subota od svoga ređenja i šest subota od on Ivanove smrti, Kristijan slavi svoju mladu misu. Danas je, Kristijane, točno 50 dana od tvog svećeničkog ređenja. Može li za tebe ova pedesetnica značiti isto ono što je prvim kršćanima značila pedesetnica silaska Duha Svetoga, čime je dovršeno Kristovo vazbeno tajstvo i započelo vrijeme crkve? A događaju pedesetnice prethodilo je Kristovo uzašašće na nebo. Možeš li ti, mladomisniće, sve ove događaje koji se tiču tvoje kože promatrati kao vjerni i u njima vidjeti don Ivanovo uzašašće i tvoj početak rada na njivi Gospodnjoj? Poput Isusa Krista, don Ivan je svoju misiju na zemlji završio i uzašao Gospodinu, a tebi 50. dan od svećeničkog ređenja predaje motiku da nastaviš kopati i sijati tamo gdje je on stao. Oni koji ne znaju, don Ivan je te subote otišao raditi u vrt i on njega je Gospodin pozvao. Mi možemo preko svega olako prijeći i reći: to se slučajno dogodilo. Kod Boga nema slučaja. Kod Boga ne postoji slučajnost. Što god se kod Boga događa, događa se s određenim ciljem, smislom i svrhom. Ali se mi ne zaustavljamo i mi ne razmišljamo o Božjim zahvatima i zato danomice ponavljamo stare greške. Na sve ovo netko može mahnuti rukom i reći: to je samo samovoljno tumačenje i možda je u pravu. Ovo nije dogma u koju treba vjerovati i bez koje se nije moguće spasiti. Ja samo pokušavam promisliti ono što se dogodilo i zašto je Bog u ovih šest, odnosno sedam sedmica sve ljudske planove okrenuo naopačke. A zar jedan kršćanin ne bi trebao sve događaje promatrati u svjetlu vjere? Zar se ne bi trebao pitati: Bože, što mi to želiš poručiti meni, mladomisniku, u trenucima i danima koje ću pamtiti cijelog svog života? Zar se u te nedokučive Bože zahvate ne uklapa i današnji blagdan svetoga Ilije proroka? Razmišljao sam zašto je ovog sveca kao svog nebeskog zaštitnika uzeo hrvatski narod u Bosni i Hercegovini? Zašto je zaštitnik nekih biskupija, redovničkih provincija i tolikih župa? Pretpostavljam zato što im je u teška vremena trebao netko, kao što je bio sveti Ilija, ko će im davati snagu, ulijevati hrabrost i odvažnost, čvrsto i nepokolebljivo stajati na pravom Božjem putu, boriti se za pravovjerje i mačem ako treba. Narod se voli poistovjetiti s nekim koji je snažan i odvažan, koji zauzima čvrste stavove i donosi jasne odluke. A današnje nam je prvo čitanje predstavilo Iliju u potpuno drugačijem svjetlu. Vidjeli smo drugu stranu medalje tog istog velikog proroka.
Vidjeli smo u proroku Iliji ono što svatko od nas duboko nosi u svome srcu, proživljava u svojoj nutrini i brižno čuva i sakriva da drugi ne vide i da ne doznaju što je u njegovu srcu. Malo je oni koji će svoju pravu narav otkriti drugima i sebe pokazati u pravom svijetu. Koliko je toga na nama, čime sebe želimo prikazati drugačijima nego što jesmo. Počev od naših frizura, šminkanja, mazanja, farbanja, odjevanja, pretvaranja i glume svake vrste, a ispod svih tih maski samo smo ja i nevolja. Kad bi nas ljudi vidjeli bez svega toga, okrenuli bi glavu od nas. A kad bi nam zavirili u naše srce i u našu dušu, bježali bi od nas po vrata tamjana, glavom bez obzira. Mogli bismo reći da danas pred nama stoji prorok Ilija u svom čistom ljudskom izdanju, u kojem se nalazi svaki čovjek kad se nađe sam sa sobom i sam pred sobom. Osobito onaj čovjek koji je u svom životu prevalio već dobar dio svog životnog puta, koji već polako zaokružuje svoj život, koga se dočekivalo s poštovanjem i uvažavanjem, možda i sa strahom, a sad, kad bi trebala doći kruna svega, nebo se zatvori, zašuti, a oni koji su te se bojali, sad te izruguju i progonete. Prorok Ilija nam zapravo osvjetljava dva lica u kojima se svaki čovjek može naći. A to je stanje čovjeka s Bogom i čovjeka bez Boga. Dok je Ilija vojevao Božje bojeve, dok se borio za Božji put, dok je u ime Božje pozivao narod na obraćenje, nikomu se nije mogao suprotstaviti. To je onaj Ilija koji nama imponira i s kojim se i mi želimo poistovjetiti. To je Ilija koji nama treba, koji gazi svoje neprijatelje ispred sebe. Ali, kad je taj isti Ilija stao sam pred sebe, kad je promotrio prijeđeni put i kad je doznao da za sve učinjeno ne dolazi nagrada, nego mu bezbožna kraljica Izabela sprema osvetu i traži njegovu glavu, Ilija dolazi do druge duboke spoznaje o sebi i kaže: Bože, nisam bolji od otaca svojeg. Nisam bolji od ljudi. Uzmi, Bože, život moj. Smrt kao izlaz i rješenje svih briga i svih problema. Kad nas pritisne križ života, onda mi sami zatvaramo nebo nad nama. Mi sami sebe uvjeravamo da smo i od Boga napušteni, da ni Bog nije pravedan, i onda mu jednostavno kažemo: uzmi život moj. Vraćam ti ono što si mi dao. Bolje bi bilo da se nisam ni rodio. Kad napokon stanemo pred Boga takvi kakvi jesmo, bez maske i bez šminke, kad spoznamo svoj jad i bijedu, tek tada Bog može nešto od nas učiniti. Ilija je toliko razočaran, beznadan i umoran od života, da u svojoj želji za smrću, kao izbavljenju od svega, jednostavno tone u san, a san je slika smrti. Prvo što Bog čini,
šalje očajnom Iliji anđela. Anđel je znak Božje blizine i Božje naklonosti. Nisi ostavljen, nisi sam. Ali da bismo mi to primijetili i da bismo se mi trgnuli od sna i svoji crni misli, taj nas anđel mora od rebra podvosti reći: ustani, evo ti kruh i voda, jedi i pi. Ilija je ustao, jeo, pio i opet zaspao. I anđel ga opet pod rebra podvode i kaže: ustani i jedi, jer je pred tobom dalek put. Toliko puta nije dovoljna Božja blizina da bismo je mi primijetili, nego je potrebno da nam Bog rebra izravna kako bismo mi došli k sebi. Ilija je bio na izmaku snaga u kojima je doveo u pitanje sav svoj život i besmisao životne borbe, a Boga je izliječio vrlo jednostavno, svojom blizinom po anđelu kojeg mu je poslao i po kruhu i vodi koji mu je dao, i to mu je dalo snagu da krene na put i da putuje 40 dana i 40 noći sve dok ne dođe do Božje gore Horeba, gdje će Boga susresti ne kao bojovnika, nego kao milosrđe i ljubav. Dragi mladomisliče, želim ti da na svom svećeničkom putu uvijek susretneš prijatelja anđela koji će te bodriti, i da u malim stvarima kao što su kruh i voda pronađeš snagu za dane kad se budeš poput Ilije osjetio sam i napušten. U ovoj mladoj misiji, kao i u svakoj drugoj koju će slaviti, svaki će ti se puta Isus Krist darovati i svoju blizinu posredovati pod jednostavnim prilikama kruha i vina. U tom kruhu i vinu nalazi se sva tvoja snaga. I danas, na dan svog najvećeg slavlja i veselja, ti nam ne možeš darivati ništa više i ništa veće od svete misli. U njoj se i ti zajedno s Isusom Kristom prinosiš za ovaj narod i prinosiš ono najviše što je Bog dao svijetu, a to je samoga Sina Božjega Isusa Krista, koji je odabrao jednostavne prilike kruha i vina kako bi nam u njima darovao sav svoj život. Sav tvoj svećenički život proizlazit će iz Eukaristije i najviše što budeš mogao dati ovom svijetu jest sveta Eukaristija. Neka ti sveti Ilija prorok pomogne da prije nego ostariš, da ne čekaš kao on da moraš ostariti, a onda pameti doći. Da prije nego ostariš shvatiš kako Bog najviše govori onda kad šuti. Jer tada on nas poziva da zašutimo, kako bismo ga mogli kroz tišinu i kontemplaciju spoznati i čuti. I da spoznaš kako je u životu dovoljno imati samo jedno pravo prijatelja anđela i malo najjednostavnijih stvari kao što su kruh i voda, a da i po tebi Bog može činiti velika djela i uljevati ti snagu za život kako to je učinio s prorokom Ilijom. Oca, Svetog Duše, stvoritelja
sve obilnije ispuniš svojom ljubavlju. Gospodine, pomiluj nas. Da ga vodiš putem pravednosti i učini Yeah.
molite, braće i sestre, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu Otcu svemogućem. Primimo svoju žrtvu iz svojih ruku, na hvalu i slavu svojega imena, i na korist nama i čitavu svoju svijetu crkvi. Gospodine, dobrostivo se obazri na darove svoje crkve. Na čudesan si način primio žrtvu Ilije proroka, primi dobrostivo i naše žrtve. Po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Gore srca. I nam od gospodina. Hvalu dajmo Gospodinu Bogu našemu. Dostojno je i pravedno. U istinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno, svake i svake zahvaljivati tebi, Gospodine Sveti Oče, svemogući, vječni Bože, po Isusu Kristu, Gospodinu našemu. Ti si podigao izabrane proroke da ispovijedaju tebe, Boga živoga i pravoga, a narod tvoj poučavaju u iščekivanju spasenja. Među njima uresio si božanskim prijateljstvom Iliju Težbijca, da revnujući na slavu tvoju, očituje tvoju svemoć i milosrđe. Htio si da on bude uz Krista među svjedocima njegova preobraženja i da se raduje slavnome licu tvoga sina koji je vazdahvalio pred licem tvojim. I stoga s nebeskim te silama ovdje na zemlji slavimo i veličanstvu tvome bez prestanka kličemo.
usavrši u ljubavi zajedno s papom našim Franjom i biskupom našim Zdenkom i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se, naše braće i sestara koji usluše u nadi uskrsnuća. I svi koji preminuše u Tvom smilovanju, privedi ih svjetlo svoga lica. Molimo Te, smiluj se svima nama, da zavrijedimo biti sudionici vječnog života. S blaženom Bogorodicom, Djevicom, Marijom, svetim Josipom, njezinim prečistim zaručnikom, s blaženim apostolima i svim svetima, koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo, o Isusu Kristu, Tvome Sinu. Oh,
Evo jaganca Božijeg, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta. Blago onima koji su pozvani na gozbu jagančevu. Gospodine, ti sam do sreda, da mi ješ opravo moju, nešto samo reći riječ i ostavit će duša moja. Sveta priča će se prijeti na pet mjesta. Jedan svečanik će doći u odbivačima, dva svečanika su ispred ulaza u crkve i dva svečanika će biti ispred ulaza. Thank you.
Nazareta. Gospodine, za stolom Tvoga Sina ojačali smo sa anđelskom hranom. Daj da Te vjerom tražimo, te na gori slave uživamo u gledanju Tvoga lica. Po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Ipak, on koji je čestostima bio
postalo štres. Zahvaljujem se svojoj rodini, neću mi sve nabrajati, htjeli to dugo trajati. Zahvaljujem se našem biskupu Krčkom, koji je propovjedao detaljno i koji nam je uputio posebno na domisliku riječ života i ohrabrenja i nadam se da će ga Sveti Ilija čuti pratiti, jer ja sam bio i župnik 19 godina u župi Svetoga Ilije, pa dobro znam kako se i propovjeda i slavi i časti Sveti Ilija, pa neka ti bude zagovornik kroz cijeli tvoj život, dragi Hristije. Zahvaljujem se svim svećenicima koji su ovdje, bogoslovima ministranta. Zahvaljujem se časnim sestrama, a evo ovdje je i poglavarica reda Svetoga Križa, generalna sestra, pa evo i ona i njoj u ime svih sestara i za sve sestre, evo neka Božji blagoslov također, da oni u svom redovišnom životu napreduju i mole za sve nas. Zahvaljujem se i jednoj grupi ovdje koji su pješke jutros od 2 sata iz Otočca prošli, grupa hodočasnika i evo oni su zradi Kristijana ovdje podnijeli tu žrtvu da uveličaju njegovo slavlje, pa i to je jako hvale vrijedno i neka Bogu to nagradi. Zahvaljujem se i načelniku naše općine i svi u ime svih oni koji su svi u ime općine ovdje. Zahvaljujem se svim udrugama i prijateljima, zahvaljujem se svim hodočasnicima, zahvaljujem se svim ljudima, evo prijateljima, a on će to posebno danas govoriti o tome, koji su došli iz raznih zemalja ovdje. Pa evo zahvaljujem se, mnogi su svećenici ovdje iz Bosne, iz drugih krajeva, kao i mnogi drugi prijatelji ostali, pa nadam se da su doživjeli veliki dan ovdje. Evo neću previše više govoriti, nego zahvaljujem se i svim pjevačima u zboru jednom, ali i ovim pjevačima drugim koji su došli iz onih krajeva Dalmacije, pa evo neka nastave i dalje pjevati i ta žrtva pjevanja ima veliko značenje za našu vjeru, jer kako kaže, molite, radite, pjevajte i bit ćete spašeni. Evo, također bih još želio reći, a to je da, Kristijane dragi, od mene osobno i od moje župe, želimo ti u istinu blagoslovljen život, sretan život, život pun dobrote i rada, život pun blagoslova, neka te Bog odaspe svim onim što on daje, a on daje mnogo. Svam onaj ko ga traži, ko kuca, njemu se i otvara. I nemoj zaboraviti kucati na gospodinu, prema gospodinu i na vrata gospodina. I vjerujem da će on uvijek primiti to što mu ti budeš onda također dao sa svoje strane. Odgovorim i srcem i dušom i pameću, kako evo i sami govorimo, ljubimo gospodina svim ti. Pa evo, ljubimo gospodina Boga svog i ljubi narod koji ćete biti povjeren, je sigurno da je to jedna velika čast i jedna velika radost biti s narodom i uz narod. I nemoj nikada svoj narod napuštati, budi uvijek otvorena srca i duha, budi čovjek i svećeni po redu, što kaže Vanski Serenkov. A kao zahvalu i kao naš evo, dar, neka zaista, kako reče biskup, anđeo te prati na svakom tvom koraku. I evo, mi ćemo ti u ime župe, u ime svoje i dati jedan dar, da te prati na tvom putu i tamo bilo gdje da budeš, da to imaš i na oltaru, ali i u svojoj sobi. Poklanjamo ti, evo, crkvu, ovu Majke Božje, Uznesenja Majke Božje, da te znaš gdje si rekao svoju mladu misu.
pokladamo i jedan kalež, dakle kao naša župa, pa evo iz njega se molim i za nas, istini bude uvijek. Pa isto tako i jedan znak ovoga mjesta, a to je ova naša kula, koja je stara i još iz prankopanskih vremena, pa eto neka te bude u barku kancelarije ili nigdje drugo. Evo, toliko. Ali on taj danas moli obraća.
mladih koje snage. Kristova riječ je tvrda, traži cijelo čovjeka. Nema popusta ni iznimaka. Sve traži i sve daje. Taj Krist zvao te traži, a ti si hrabro odlučio biti s njim. Za njegovim stolom, u njegovom bilu. U Krista nema nemoći. Kod njega tako stvarno pristaju riječi i psalma 118. Kamen koji odbaciše graditelj postane kamen zabrani. Jahve nam to nije rupio. Kako čudo u očima našim. Kod Krista nema odbačenih, nesposobnih, nema škarta i nema dobre paze. Svi smo pozvani, svi dobro došli. S njime sve možemo. Ti si, dragi Kristijane, prihvatio širom otvorene Kristove ruke. Njegovu dobrodošlicu, osjetio njegov dotir, čuo njegov glas. Tražio si onaj koji će u toj tvojoj porodici najbolje pomoći. I našao si našu nebesku Majku Mariju. Ona uvijek će, uvijek pomaže, uvijek vodi svoju sinu. Tražio si zagovor sveti. Posebno se utisalo svetom Patru Pijom. On je primjer kako dragi Bog za život, tako čovjek čini silna djela. Ostani u tom i takvom društvu. Kako bi svi mi kojima će donositi Božju riječ, koji ćemo trebati tvoj svećenički blagoslov i tvoju pomoć, pod tvojim osvećenim rukama imati Krista živog. Onog Krista koji je rekao, ja sam kruh živi koji je sve našao. Nemaj straha, jer kako Isus kaže, oko mi je vidio, uko mi je čuo, što je Otac pravio onima koji ga ljube. Vrijeme u kojem živimo mila, traži hrabre i odlučne, potpuno predane, posebno da nas trebamo Krista i njegovu prisutnost. Zato molim Gospodina, Majku Mariju, Anđele i Svete, da budu tvoja snaga u susretima sa nama potrebe, bolestima, žalošćenima i umorima, razočaranima, onima u depresiji, onima koji su ostali bez ičega, ko traže Boga i nemaju ljubavi. Donosi Kristovo svjetlo i služi svoje crkve i znaju da vrata paklina neće nadvladati. Tako kaže naš Gospodin i tako vjeruje. Hvala tebi, mladomisliče. Hvala tvoje obitelje. Hvala svima koji su gradili svoj trud i ljubav da je danas bio ovdje. I na kraju, neka ova radost traje sve tvoje svećeničke dane. Duh Sveti i Krist uskrsli, bio uvijek s tobom. A nebeska Majka Marija, uznesena na nebo, u čijoj se crkvi nalazimo, sa svima svetima zagovarala te i pratila kroz cijeli tvoj život. Sretno, mladomisliče, Bog ti blagoslovio i živio. Hvala na svemu. Bili ste mi velika podrška
i potpora. Veliko vam hvala. Ono što mi je na srcu i kome dugujem veliko i posebno priznanje je pokojni don Ivan Babić, bez kojega ja ne bi sigurno došao do ovoga trenutka. Vjerujem da se sada raduješ u nebu kod gospodina zajedno sa mnom. Don Ivane, hvala. Svim svojim profesorima, disciplinskim i duhovnim poglavarima koji su me odgajali i vodili do ovoga trenutka mog života, veliko hvala. Zahvaljujem se svom biskupu Ivici na ukazanom povjerenju po čijim sam rukama danas ovdje pred vama. Svojoj braći svećenicima i bogoslovima s kojim sam proveo ove dane na putu do svećenstva, veliko hvala. Teško je nabrojati i opisati sve divne trenutke koje smo proveli zajedno, kad god nam je bilo lijepo, a i teško. Veliko vam hvala. Poseban pozdrav mom župniku Peji na svemu uloženom trudu oko organizacije moje mlade misije. Hvala i svim župljanima oko pomoći da ovo sve ovako lijepo uspije. Imao smo preko 87 učenja. I na kraju bih još samo htio zahvaliti obitelji pokojnog don Ivana Babića, što su sve ove dane kroz ove vrijeme trodnevnica, danas mlade mise, i u svemu bili podrška i u pomoć. Hvala vam od srca. Nadam se da nisam nikoga zaboravio, ako jesam nemojte mi zamjeriti, preporučam se vaše molitve i neka vas prati Božji blagoslov.
vama. I s duhom tvojim. Bog, slava i radovanje svetaca, dao vam je danas svetkovati ovaj blagdan, on neka vam udjeli svoj blagoslov. Amen. Zagovor svetog Ilije neka vas oslobodi sadašnjih zala i primjer njegova života neka vas pouči da uvijek spremno služite Bogu i braći ljudima. Amen. Sa svima svetima uživali mir i radost vječne domovine. U njoj se djeca crkve združuju s građanima neba na veselje svega naroda Božijeg. Amen. Polaganjem mojih mladomislićih ruku svakim nebeskim i zemaljskim blagoslovom obdario vas sve mogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Idite u miru. Bogu.
život je težak, kad pritisne sve, kad boli su jake, ti si uz mene. Kad srce je suho, ti ga natapaš, milošću Božjom i srce mi osvajaš. Majko sveta, za ljubav ti hvala i za svu ljubav što si meni dala. Kriste sabrao i svojim križem od zla smrti spasio. U tvoje ime sva čudesa činimo i tvoju ljubav cijelom svijetu dijelimo. Na tvome stolu svoju dušu hranimo, jer tvojom djecom ponosno se zovemo. Spasenje mi imamo, ti si nas križem svojim oslobodio. Za slobodu oslobođeni mi smo, Kristova ljubav oslobodila nas sve. Znakom križa i snagom Duha Svetom, mi pobjedit ćemo svijet. Za slobodu oslobođeni mi smo, Kristova ljubav oslobodila nas sve. Znakom križa i snagom Duha Svetog, mi pobjedit ćemo svijet. Stolu svoju dušu hranimo, jer tvojom djecom ponosno se zovemo. U tvojoj slavi spasenje mi imamo, ti si nas križem svojim oslobodio. Za slobodu oslobođeni mi smo, Hristova ljubav oslobodila nas sve. Nakon križa i snagom Duha Svetog, mi pobjedit ćemo svijet. Za slobodu oslobođeni mi smo, Kristova ljubav oslobodila nas sve. Znakom križa i snagom Duha Svetog, mi pobjedit ćemo svijet. Nakon odlaska iz Sarajeva i nakon pauze od par godina, otišao je u Rijeku nastaviti svoj studij. Postaje kandidatom Riječke bogoslovije za Grčku biskupiju. U Riječkoj bogosloviji provodi 3 godine, gdje završava fakultet i diplomira. Te 20. listopada 2018. postaje đakonom Grčke biskupije, a 1. 6.2019. postaje svećenikom ređenjem biskupa Ivice Petanjka u Osoru. Mladu misu, kad je proslavio? Danas u Brinju, u crkvi Uznešenja Blažene Djevice Marije, a svoju svećeničku službu će vršiti u Grčkoj biskupiji dok ne dođe u Vrbosansku. Je li tako? Tako je. Evo nam, mali jedan pjesak za našeg Kristijana. Ja.
Evo vidite kako naš sladomisnik zna izabrati. Ovo je vokalno-instrumentalni sastav, Seri Dei, je tako? Župa, okrug gornji, Sveti Karlo Boromejski, crkva Uzvišenja Svetoga Križa, Čiovo. Eto dakle, ako župnici htjeli imati ovako lijep patron, lijepu mladu misu, oni vas zovite njih da vam sviraju, da vam pjevaju i da uveličaju vaše slave. Sada se vi djece malo odmorite, sada slijedi juha, a nakon juhe ćemo se opet dalje dogovarati, ko će i kako pjevati. U pozadini će sad ići lagana glazba. Šta prekinu, ko prekinu, ne diraj tamo ništa. Ne daj meni mikrofon tako često, nemojte prekinuti. Kaže, došao Ivica kod prijatelja, pozovu ga njegovi da ruča sa njim, ajde sve pet, on prihvati poziv, dobro, sve super. I on je odmah krenu mjesto, bez molitve. Sad gleda Ivica onoga svog prijatelja, pa kako, zar se vi ne molite Bogu dragom za jelo je to? Pa ne molimo se od kad je mama naučila kukat, samo smo se prije molili. Evo, vjerujem da je ova juga lijepa, fina i okrepljivuća. E, idemo sad još jedan vic na moj račun. Bio ja prije 4-5 godina u prozoru kapela i ovdje je kod doktora malo da vidim šećer, da malo vidim ovo, da vidim šta je, kako je. Od prilike sve je to bilo dobro, Bogu dragom, hvala i slava. I govorim ja sad doktoru Anti, rekao, doktore, kako ja smršam, znaš, ako smo dobri prijatelji, malo smo se šali jedan na drugi račun i dobro. Kaže, moj Ivane, jednostavno, ja njega prekinem. Rekao, kad bi ja trebao šetat, tu jutro, na večer, poslije ručka, poslije večeri. Kaže on meni, moj Ivane, ti bi trebao šetat i za vrijeme doručka, i za vrijeme ručka, i za vrijeme večere. Eto, tako. I nisam šetao, samo sam sjedio i jeo, Bogu dragu, hvala. Što se vidi na meni, tako je. Evo ga, ljudi, uživajte, dobar tek, nemojte presoliti uho. Ajde, idemo dalje, poslije sa vicevima, ako Bog da. Nisam sam, bravo, joj, volim kad vidim fino i ugojeno. Kakav je svećenik bez 100 kila, niče je vesela, evo. Sam tebe motrio, gledajući ti moć i slavu. Ljubav ti je bolja od života, moje će te usne slavi. O Bože, ti si Bog moj, gorljivo tebe tražim, tebe žeđa. Moja tebe želi tijelo moje, kao zemlja suha žedna bez vodna. O Bože, ti si Bog moj, gorljivo tebe tražim, tebe žeđa duša moja, tebe želi tijelo moje, kao zemlja suha žedna bez vodna. Tako ću te slavit za života, u tvoje ću ime ruke dizati. Duša mi se k tebi privija, desnica me tvoja drži. O Bože, ti si Bog moj, gorljivo tebe tražim, moja, tebe želi tijelo moje, kao zemlja suha žedna bez vodna. Tebe tražim,
žedna bezvodna. Tebe žeđa duša moja, tebe želi tijelo moje, kao zemlja suha žedna bezvodna. Mišljaju kako podijeliti jedno jaje, te se na kraju dogovori da će jaje pripast onome koji bude najbolje citirao evanđelje. I kaže, Dominikanac kucne u jaje i izgovori, Efata, otvori se. Dobro. Dođe Isusovac, kucne i izgovori, kucajte i otvorit će vam se. Dobro. I dođe na kraju Franjevac, kucne, oguli jaje, pojede ga i kaže, uđi u radost gospodara svoga. Malo jači aplauz, ajmo. S obzirom da idu ove lijepo salate, ja bih zamolio župnika Brinja, našega veličastnog Arteju, jednog divnog čovjeka, da nam se obrati ovdje ciljnom skupu, svima vama. Kao što je rekao, 50 godina nije bilo mlade mise u Brinjama, ali evo, Kristijan je otpočeo i ova mlada misa je ako Boga potica i drugima mladima i u Brinjama, ali evo ovima koji ovdje sviraju, koji su tu, da je lijepo biti svećenik. Ne da se isplati, nego je lijepo biti svećenik. Ljudi te i cijene i poštuju, a onaj si koji može drugi oboditi i drugima pomoći. Dom Peju, počni tu sa mjesta, s katedre, izvolite. A malo ste me čuli od crkvi, možda te još malo i sad ovdje. Nisam ja baš volio ovo što on kaže, govoriti, ali reći ću nekoliko stvari. A prva stvar, evo, ne znam gdje je Kristijan, ne vidim ga odavde, a tu je. Samo je čača u ruci, sad ću da ja moram jedan vicu skričati. Kaže, sastali se tri žene i sa njima djeca njihova. I jedan mali skače, cirkusira, viče mama, joj ovaj će moj biti cirkusant. Kad druga njezin dečko pjeva, ovo moj će biti pjevač. A ova treća gleda u svojega, drži bosu, vina u ruci, knjigu pod pazuhom, a moj će biti rebečasti. Tako da, evo, ja i Kristijan smo tako oba da iz Bosnika i ova što predvode ovaj Vucoka i ja, nema veze. Mi smo ponosni na svom težini. Mi smo pobjeli iz Bosne na neki način. I ja kažem, kad čimo izađemo iz Bosne, ne znamo se vrati. Pa ja ostao u Gospićkoj, on će u Krčku. A šta će mi? Neka nas, da nije Bosanaca ne bi svijeta bilo. Evo ništa, čestitam ovaj dan, dakle, našem Kristijanu. Ovo vidite, sad sam radostan, više ne vrće, više mu ne treba naravnica, ne više ništa. Znači, da ga je prošlo sve. Ali nije još zato popio prijelike, nije što sam to odmah rakšao. Što drugo reći, ovdje je biskup kraj mene i on se malo smiješi i njemu je drago da je dobio jednu ovčicu, a sad nećemo dalje divan kako bi trebalo. Ali nadamo se da će biti dobar pastir sada svog i da će slušati svog oca biskupa. Pa nemojte, kakvi... Znate što, iskreno da vam kažem, ja nikad nisam volio biti uz biskupa, jer tu uvijek mora biti miran i pazi što govorim, a to nije, baš mi ne ide dobro. Ali pošto je naš Kristijan miran, on će vjerojatno biti tajni biskupu. Evo ga, već je to zanječao će najbolje. Dobro, bilo što bude, nije važno. Važno je da želi biti ono što je najvažnije svećenik i čovjek, a ja mu to od srca i želim. I još bih htio isto tako zahvaliti još jednom svima koji su pomagali u svemu ovome do dana današnjega, u ovoj velikoj proslavi. Bilo je puno posla i svima zahvaljujem svima na pomoći,
evo, od načelnika koji se također sa svojim suradnicom malo smilovao, nešto je dao, neću mu reći jer možda ja koju kuru sebi povučam. Ali o tom potom. Uglavnom, evo, bilo je dosta, ja sam zadovoljan i hvala Bogu da su ljudi se odazvali, pomogli u svemu što je bilo. Ima nas ovdje 50-ak, vidim iz Brinja, ovo je sve drugo, su prijatelji od Kristijana i nadam se da će se svi dobro ovdje i zabaviti. Pa evo, Kristijane, drage, ja neću ti puno divati, jer ne volim baš previše. Nisam, ja sam raspoložen za govore, ali ovo što znam reći ću ti da to je budi čovjek, budi svećenik i budi uvijek pri ruci svakome ko od tebe bilo što zatraži. To je ono najvažnije, a drugo sve što kaže Mačko Kode, evo tako. I neki Bog da sve najbolje tebi i tvojim bližnjima i to je to. Bravo, hvala. Hvala Dom Čeljo, hvala na širini, hvala na, kako kažemo, narod u Bosni i moji župani, na dragokrvnosti, ovo je dragokrvan čovjek iz naše Posavine. I drago mi što sam upoznao ovoga velikoga čovjeka, molim vas još jedan pjesak za njega. Sjedi muž ispred televizora i govori ženi: ženo, jesi spremila večeru? Kaže ona: nisam. Kaže: zašto? Poručio ti je župnik, kad možeš, namisli sudjelovat preko TV-a i večeraj preko TV-a. E tako ti je. Za sve one koji misle da ne mogu pomaknuti svoje noge i otići na misu, jedna mala kritika. E, slušaj sad ovo. Udala se cura u Međugorje i zove svoju mamu i priča na telefon: mama, sve je super, kuća mi je blizu crkve, ne mogu ni zakasniti na misu. A kaže sve, sve krva: joj, imaš toliki jezik da se možeš komodno iz kuće pročestiti. Eto, kako je napali matere ti. E, ljudi moji, znate li vi koja je razlika između ispovijedi i ženitbe? E, znate, sad ćete čuti. Kaže, u ispovijedi se prvo pokaješ, jel' tako? Pa ideš onaj svećeniku, a ovamo se prvo oženiš pa se pokaješ. Dobro, to malo, eto, malo promocija. Aj, ženite se, udajte se, radite nešto. E, slušaj sad. Kaže, sretne malo dijete svećenika. I kažu mu, on njemu govori, kaže: kako si, djede? Sam gledao svećenik u njegov, kako ti je, šta ti je? Pita ga: djede, drago, otko sam ja tebi, djede? Pa kaže: ako si mom ocu otac, pa šta si meni nego djede? A ja: pa nisi Marija oče, zato smo djedovi mnogi. E, čega ti? Ima jedan fini čovjek. Zna lajat. Znam je ukat, zna je ukat, a zna je provocirat. I on će se, ako Bog da, sada obratit nama svima zajedno, pozdravit nas, časni doktor, magistar, šta li je već, Anton Peranić, župnik na Korniću, isto tako jedan divan čovjek, kojega mi je drago što sam ga upoznao, dao nam je, a joj, moram to ispričati. Kad smo ga bili mijenjali, on je nama dao frižider i počeo nam je objašnjavati. Kaže: ima ovo, možete jest, ima ono, ovo ne možete, ima ovo, možete. Mi se pojeli. Kulen jedan, kulen drugi, paški sir jedan, paški sir drugi. Kad je došao patron, nije imao s čim ljude počastiti. Moj grijeh, moj preveliki grijeh. Antone, molim te, izliđe vrat se cijeljenom skupu, a vas molim za jedan pljesak. Istina je, ali još je bilo u rezervi. Moduli uvijek imaju rezervu. Ni Bosanci ne mogu sve poistiti. Ja sam inače jedan od onih koji trči prije doručka, poslije doručka, prije ručka, poslije ručka. Eto, a sad za ono što je pojeo kulene, sad ćeš dobit vic. Ali ne pričam dobro kao oni, ja ih pričam, ali njemu to ide svaka čast. Sretne mala curica i mama šetaju putem i vide jednu tetku sa malo većim trbuhom. I pita mala: mama, što naša susjeda jede da je tako se udebljala? Ma ne, sinko, čeri moja,
šta ti ovaj gospodja čeka budućeg bracu ili seku od tvog prijatelja Ivice? A, sad je meni jasno. Nakon tjedan dana šetaju ulicom, vide župnika, kaže mala, a još mi je nešto jasno. Kaže, a šta? A naš župnik čeka kapelana. Nije ovo za tebe. Dobro, rekli su mi da bude neozbiljan, a ja ne služim obično. Danas mi je jako drago da mogu sudjelovati u ovom slavlju. Stara grčka poslovica je koga bogovi zamrziše, postaviše ga pedagogom, odgojitelja. I vi koji odgajate djecu i koji ste možda nastavnici u školi, vi koji ste na teologiji, u bogosloviji, znate kako u odgoju ono što je najteže nama, ne da nas ne slušaju, nije to najteže, nego ne vidimo, a htjeli bi što prije vidjeti rezultat svoga rada. A ja ovdje moram izraziti veliko zadovoljstvo u ime profesora na teologiji, u ime svih nas koji smo imali prilike živjeti sa Kristijanom i gledati njegov razvoj. Dakle, lijepo je vidjeti kad čovjek raste. A kak čovjek može rasti? A kad je ponizan? A Kristijan je znao pitati, nije ga bilo sram. I učio je, učio i... Eto, ja ne znam što će od njega na kraju biti. Biskup mu propovijeda na mladoj misi, vjerojatno će srebrni jubilej neki kardinal. Ako doživi zlatni, i papa će vjerojatno da propovijeda. Govora je bilo dosta ovih dana, ja mu zaista želim da ono gdje je sada stao ne stane, jer tek sad dolazi. Moraš najprije puzati da biš mogao hodati, a onda kad prohodaš treba nastaviti. I ono što sam ja primijetio kod njega, jednu lijepu kvalitetu, a na neki svoj način jednostavnosti, pristupačnosti, a ja sam počeo gubiti svoj komoditet. Kaže, o, možeš, došla bi jedna osoba, rekao bi Verčić, individua, na životnu ispovijed. A dobro, neka dođe. A kaže, bi mogla još doći, jer on još nije mogao ispovijedati. A prirodno mu je Bog dao jednostavnost, dobrotu, on se ne mora truditi da bude dobar, mi drugi moramo. Ali neće biti velikih zasluga, ali ljudi ga rado imaju. I ja sam kao župnik ponosan da su moji župljani iz Kornića otkrili tu njegovu kvalitetu i bili na ređenju u Osoru i danas su ovdje tri stola. I nisam znao da smo na Kornić dobili časne sestra i čak upravo. Na vrhu, pa nećemo, nismo na vrhu, ali smo blizu vrha. Evo, pa... Evo, jedan pljesak za moju župljanku. I ono što si kroz svoju formaciju i život naučio, snagom Duha Božjega, nadam se da ćeš to činiti gdje god budeš bio. Nek te na tom putu prati svi oni zagovori koji su danas već mnogi spomenuli, a ja kako i onaj propovjednik znameniti sa drugoga Vatikanskog koncila, on nije htio propovjedat. Neki Blaž Popanić, to je nama profesor Golubu govorio. Neće propovjedat, a morate. Odluka je da morate svake nedelje. A dobro, kad mora. I onda je on lijepo nakon Evanđelja. Tako vas uči Sveto Evanđelje, tako vas uči Sveta Majka Crkva, tako vas uči vaš župnik Štef Bobanić, amen. Da sam rekao sve što sam trebao, ali eto, kad te prozovu moraš govoriti. Ima ovdje puno mladih,
koje sam upoznao u Rijeci. I tek nakon moga biskupskog rečenja dolazi Kristijan k meni i kaže da hoće biti bogoslov Krčke biskupije. Ja njemu kažem, volan čovječe, kućeš ti Bosanac ovdje na ove otoke, kamionđija, on upravni referent, ne znam šta sve nije. I pazi, drugi pozivaju, a ja njega kažem, nije to za tebe, idi dalje, praži dalje sreću, a on neće. Ja kažem, a ja stranac, ti stranac, možeš misliti kako će to sada odmah na početku izgledati, ali evo čovjek se nije dao i ostao do danas. I evo ja mu čestitam. Imao sam prilike kroz ovo vrijeme, ono što je rekao profesor Peranić, ali i ovu posljednju godinu od đakonskog ređenja do ovog svećeničkoga, gledati koliko se on radovao ovome danu. U istinu se radovao. Ja mislim da ni jedna mlada koja se udaje, da se ne sprema tako za vjenčanje, kao što se on spremao za ovu mladu misiju. I onda ovoga, pa kupuje knjige ove, pa knjige one, pa misale, pa misnice, a ja kažem, čovječe, ne treba ti to sve, to će te čekati tamo kad dođeš u župu. Ma ova će ova tetka iz Amerike, ova iz Švicarske, ova iz Njemačke, svako se hoće isprsiti i moj Kristijan samo knjige vuče. Ajde, rekao, dobro, neka vuče kad su tako naumili i kad su tako odredili. Ali reći ću, mi imamo ove godine dva mladomisnika, Saša i Kristijan. Obojica su sinovi jedinci. Nekada po starom crkvenom zakoniku koji je vrijedio do drugog Vatikanskog koncila, jedinci nisu mogli biti svećenici, jer je morao netko ostati tko će roditelje dohraniti. A vas su shvatili sada u crkvi da se onako stari šupiraju u domove, pa onda nisu bitni ni sinovi jedinci, ni da li ih je 5-6, pa su, evo tako, valjda i mama i tata velikodušno dali Kristijana Krčkoj biskupiji. A vidi mama danas hoda uz Kristijana, ko da je ona mama. Ovako Kristijan nekako u tome crnome, mama u plavome, nebeskome, sve cvjeta, tata u plavoj košulji. I tako, oni su već u nebu, a ti Kristijane, ono što sam ti rekao, uzmi motiku, počni kopati, počni raditi. I evo ono što si sijao kroz ove godine, nastavi. Nemoj posustati, nemoj se ulijeniti, ali nemoj izgubiti ovaj mladomisnički žar kojeg imaš i s kojim si došao do ovog svećeničkog ređenja. I sada, evo, već se župnik tri puta kaje što nije na svetoj misiji rekao da je među nama i jedan misionar. Možda je trebalo da i taj misionar kaže koju riječ, jer naš velečasni Boris Dabo je 36 godina u Zambiji. Eto, ide su Černobil. Ajmo skupa! Sretan rođendan, sretan rođendan, sretan ti rođendan. Ajmo ruke! Sretan rođendan, sretan rođendan,
Silija svira, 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 prati, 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 isti rita, misli, isti. I onda jedan od našega Ilija, Ilija, Ilija. Sveta ti ime da, sveta. Znači, mislijete da pesme za vjeru, a? Dobro, razumljivo.
Gledajte, Kristijan je napravio balans. Našao jednog debelu, koji će ovdje ravnati da bude sve u redu, a njega vršemo u izgodnom našu, da sa sve što sam ja našao pod kvocem, on nastavi. Ja da završim, on nastavi. Eto ga. Ljudi moji, ide jedan vic. Pita susjed susjedu kako se boli sa recesijom. Kaže ova. Kaže, ma imam ja to već 30 godina, samo nisam znala kako se zove. Ajde. Sada stigli skupljanje za našega Kristijana, kako sam i najavio. Nemojte da on bude Titanic nakon vaših darova. Nemojte da... Ej, gdje si mali? Što kući, gdje ćeš? O, vidi ga što tuči, dobro, bravo, skoro pa ko ja. Dakle, ja sam Kristijanu dao prije 15-20 minuta svoj rad, nisam htio da bude... Da ću ja sam pravic. Dao sam nešto sitno, nešto sitno. Nešto sitno, nešto sitno. Kad ja vidim tvoje, da ću ja ponovno. Ajde, pat, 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 pat. Ajde, ajmo, pat, pat. Ajde, keš, keš, keš. Opa. I idemo jednu za Kikija. Nigdje ljepšeg kraja nema, nego soje moj. Novi travnik vitez bila, u dolini Lašanskoj. Ponovo. Nigdje ljepšeg kraja nema, nego što je moj. Novi travnik vitez bila u dolini najajti. Hrvatska, jesu napoda s Hrvatskom. E, ima vikendice, dole ovo apartmane, samo Hrvatska, Hrvatska, Hrvatska. Ljudi, koji vi ste čestitali naše video, molim vas, sad je prigoda, čestitajte, darujte ga od srca srcu. Neka mladomislijih nakon ovoga svega ima lijepo podmijeti sve koje što je napravio za nas, a napravio puno toga, lijevo, desno, pa mi se primakri, ajde da je njeno, a idemo mi sada, gdje ću na kuću, šta će? Idemo vam, ajde ti, ja se vratim nazad, baš. Računajte da je 3 dana bilo gostiju kod njega, da je se jelo, ja sam pio, naravno i jeo. A? Sad se hvala. Ovdje tebe, ajde. Vi krećete, dajte darove, čestitajte. Službeno sa ovim završava program. Drago mi je što sam danas bio s vama i da pohvalim ovaj bend koji će svirati, ove dečke, ove curice koje su lijepo svirali, i da ne zaboravimo, hvala ovim konobarima i osoblju ovoga svadbenog salona Gradina. Baš nas lijepo ugostili. Ajde, ajde. Čekaj, ljubav, ja pokonim. Ovo ćemo primati dalje da sam ne bilo darovan. Ja pokonim. A šta ko da ne? Tu ću ovdje napijeti. Pomalo ljudi, pomalo.
Yeah.
Thank you.
Nešto palo.
onaj ko mi vidija, ima jedan kamion koji ga je vozija. Praveja sam s njim 2 godine u Bogosloviji. I uvijek nas je vozija, ne samo što ima auto, nego nas je vozija i ovako duhovno i pomaga nas materijalno. I onda je došlo do toga da mora iskipati nešto, znate. Jer svaki put kad se napuni neke škalje ili nečega, onda se iskipa, tako on sebe iskipa. I onda je dobija, evo vidite, kamion ostavlja. A mislicu dobija. Ljubičasta gola, pogledajte, zaspravamo da pogledamo na očinost. Pogledajte, Bogoslova, svećenika, nadomisnika, ono što smo kod njega upoznali, to je da nema dlake na jeziku, to vam je sigurno. Odbrusite u sekundu, ali ima ljubavi da vam ja opisati ne mogu. Kad god je nešto bilo, nešto onda nam je naš žic, mi ga zovemo iz dragosti žic. Da ga tako ga nazivamo, ali on bi nas raspoložija, znate. Uvijek teško, ajde kaže Bona, pusti kaže to, da ne kaže sad im. I onda kaže pisma ovako. Kažu da ljubiš nekoliko vrema, skidni su neku, da druga si žena. Sasom svog ruku odbora oprava, i boju se prigo. Sa ljubom
Ej, težak je, znate? Digi se nam kako. Ovi moji kolege slabo bacaju, onda moram dosta bacati gore. Ali dobro, je, Pišicka se baca gore. Fina, vidiš, da. Oh,
vaše uzreke, ali odzivim. Dodali su mi u čaše, znate, ja volim pivo iz boca. I za to braćo, repetice da spavim sa njom. I zato braćo, ime ga takne. Pite, pite, pite. Oh,
Kristijan postao svećenik. Znate, to nije njegova samo odluka, to nije samo njegova želja. Ta odluka je i trebala imati u njegovom srcu prije svega jedan veliki poziv. Boga je pozvao da bude svećenik i on je odlučio živjeti svoj život Bogu na raspolaganje se stavljajući mu svoj život u njegove ruke. I Bog po njemu želi, draga braće i sestre, mnoge milosti izleti na ovaj svijet. Svećenik, znate, on je Božji poslanik u ovom svijetu i on treba se Bogu stavljati na raspolaganje. Kad god mi svećenici idemo činiti svoje stvari, onda to propada. A kad se stavljamo Bogu na raspolaganje, onda Bog čini velike stvari. I za nas to što je Kristijan postao svećenik, to je jedna velika milost. I ovom pjesmom želimo kazati što je za nas Kristijanovo svećeništvo i što svi od Kristijana kao svećenike i od svih drugih svećenika očekujemo i nadamo se. Ne možemo reći Amen i zato Duše Sveti sada djeluj.